potvrdom, a za isto je nadležan stožer civilne zaštite jedinice lokalne samouprave koji treba dati suglasnost. Do sad se ovo odnosilo na okupljanja najviše od 100 ljudi. Drugo, pooštravaju se dodatno mjere za održavanje svih javnih događanja i okupljanja u zatvorenim prostorima gdje će sudjelovanje sa EU digitalnom COVID potvrdom obvezno biti korištenje medicinske maske ili maske za lice i održavanje potrebnog fizičkog razmaka. Do sad to nije bilo obvezujuće za okupljanja uz EU digitalnu COVID potvrdu. I dalje vrijedi mjera za zabranu održavanja svih javnih događanja i okupljanja na otvorenom, na kojem je prisutno više od 100 osoba na jednom mjestu, osim ako se radi o javnom događanju i okupljanju na kojem sudjeluju samo osobe s EU digitalnom COVID potvrdom. Iznimno će se moći održati javna događanja s više od 100 osoba na otvorenom, dakle bez COVID potvrde, ali samo ako to odobri Hrvatski zavod za javno zdravstvo i uz strogo pridržavanje epidemiološkog okvira koji mora potvrditi Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Sva javna događanja i okupljanja obvezno moraju završiti najkasnije do 24 sata, što znači da duže od 24 sata ne mogu trajati niti okupljanja sa EU digitalnim COVID potvrdama za koje je lokalni stožer dao suglasnost za održavanje, niti profesionalne umjetničke izvedbe ili programe, izložbe u muzejskim prostorima i slična kulturna događanja. Izuzetak su jedino kino projekcije koje su započele do 23 sata i koje mogu završiti nakon 24 sata. Također, svadbene svečanosti na kojima svi prisutni posjeduju EU digitalne COVID potvrde moraju završiti najkasnije do 2 sata. Do sada, kao što znate, nisu bile vremenski ograničene, a razmotrit ćemo i dodatna eventualna vremenska ograničenja sukladno epidemiološkoj situaciji.